Neka te blagoslovi, gospodin, i neka te čuva. Neka te, gospodin, licem svojim obasja, milostiv ti bude. Neka pogled svoj, gospodin, svrati na te i mir ti donese. Braću i sestre, današnji spomendan blažene djevice Marije, kraljice pozive nas razmatrati o tome kako je Marija, pošto je ispunila tijekom svoga zemaljskog života, bila dušom i tijelom uznesena na nebo i onda i od gospodina uzvišena kao kraljica neba i zemlje. Sam je današnji blagdan uveo papa Pio XII. 1954. godine i odredio da se slavi 22. kolovoza na osmi dan nakon proslave uznesenja Blažene Djevice Marije na nebo. Ova istina naše kršćanske katoličke vjere slavi se u svim katoličkim župama po cijeloj europi posebno u katoličkim zemljama u kojim narod srcem štuje blaženu djevicu mariju nažalost u dalekoj australiji odakle sam ja ovaj spomendan i sama svetkovina velike gospe, pa čak i među katolicima, prođu kao neki obični dani. Tamo svi rade na svetkovinu velike gospe i nažalost velika većina čak i australskih katolič, katolika uopće ne slavi našu nebesku kraljet kraljicu. U stvari, mi Australci i naši preci iz Engleske, Škotske, imali smo sve do nedavno jednu drugu kraljecu. Kraljecu majku. Ona se zvala kraljeca Elizabeta II. Sad je njezin sin, Charles, odnosno Karlo, na prijestolju. Svi su čuli za kraljicu Elizabetu, ali je rijetko da ju je netko među nama ikada imao priliku osobno upoznati. Ta kraljica je nekako uvijek ostala odvojena, nepoznata, daleka, odnosno iznad naroda. Obraću i sestre, kad sam 1988. godine kao student, odmah nakon što sam završio fakultet na prestižnom Melbourne University i nisam bio svećenik, nego laik došao sam u Bosnu i Hercegovinu, odnosno u Međugorje. U molitvi sam imao čast upoznati jednu drugu kraljecu, kraljecu mira, moleći krunicu i to prvi put u svom životu. Osjetio sam kako me Marija, kraljeca mira, vodi svome sinu, Isusu, ovdje u Međugorju, osjetio sam Isusovu svetu prisutnost na poseban način i to kao nikada prije u svom životu, iskusio sam svjesno Božu ljubav i utjeku i podršku i shvatio sam kako po zagovoru Marije kraljice mira, život se mijenja. Svatio sam da me, dragi Bog, zove postati svećenik redovnik. I do tada u svom životu nisam niti sanjao da imam svećeničko zvanje. Obraćuj sestre, upoznavši kraljicu mira, oduševio sam se i odlučio sam ostati u ovim krajevima cijeloga svoga života. I upravo tako se dogodilo. Upravo kao što Isus preporučuje, ostavio sam sve i postao sam frater, član Hercegovačke Franjevačke provincije prekjučer u svojoj župi u šujici slavio sam 25 pet godina svečeništva ali naravno sasvi, sasvim mi je jasno da ova kraljica kraljica mira nije samo kraljica ovoga naroda hrvatskog naroda nego je kraljica svih naroda cijeloga svijeta nije ona puka zemalska kraljica, nego je kraljica neba i zemlje, koja je na poseban način voljela, voljena i štovana među Hrvatima. Opet na poseban način među Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Obraćuj sestre, ako i jedna majke zaslužuje da se njezina djeca cijelim svojim srcem vole i poštuju onda je upravo to naša kraljica majka marija toliko se ona potrudila za nas marija je imala posebnu ulogu u našem spasenju upravo u večerašnjem evanđelju saznajemo kako je marija po svome neka mi bude po riječi Tvojoj omogućila naše spasenje. Začela je po duhu svetom i rodila Krista, Boga, našega spasitelja. Međutim, sasvim krivo bismo zaključili ako mislimo da je Marija bila neka povlaštena, privilegirana osoba. Marija je cijeli život prolazila teške kušnje, patnje i trpljenja, pa i sve do okrutne smrti svoga sina, nevinoga, našega Isusa na križu. Unatoč tome ostala je uvijek potpuno otvorena Božoj volji. Upravo zbog toga primale je sve moguće milosti od drakoga Boga. Zato joj je Anđio i rekao, zdravo Mario, milosti puna. Marija je savršeno surađivala s Bogom u spasenju svijeta. Upravo u evanđelju saznajemo kako nam je Isus dok je umirao na križu, riječimo Evo ti majke, darovao Mariju svoju majku da bude i naša majka i naša kraljica. Dao nam je upravo ono što mu je najdragocijenije, svoju krv i svoju majku. I sve do danas, već dvije tisuće godina, Marija kao kraljica neba i zemlje neumorno radi na spašavanju duša sve svoje djece. Marija nas zagovara pred dragim Bogom i gdje god se ukazalo u svijetu, bilo u Lurdu, u Fatimi, u Međugorju. Ona nas potiče na obraćanje pokoru i molitvu preko svete krunice brani nas od svakoga zla u životu jubilarne godine dvije tisuće papa benedikt XVI. tadašnji prefekt kongregacije za nauk vjere izdao je crkveni dokument pod naslovom poruke fatime s namjerom objaviti gospinu treću tajnu iz Fatime. U tom dokumentu potvrđeno je mišljenje da je bila u stvari Marija ta koja je spasila život blagopokojnog pape Ivana Pavla II. kad je godine 1981. jedan muslimanski fundamentalist pred tisućom tisućama ljudi pucao na papu na trgu svetoga Petra. Prema trećoj Fatimskoj tajni koju je gospa kazala djeci, trebala je da jedan biskup u bijeloj odjeći bude ubijen od metka. To viđenje odnosilo se na pokojnog papu Ivana Pavla II ali zahvaljujući papi i svim vjernicima koji su se odazvali Marijenom pozivu molitvi i obraćenju. Marija je mogla čudesno intervenirati pod svim medicinskim pokazateljima Pape je zaista tada trebao umrijeti. Čudesno je preživio onaj smrtonosni metak. Gospa ga je čuvala, Gospa ga je spasila. Inače, pape je uvijek vjerovao i javno priznao da je bio spašen po Marijenom zagovoru. U znak zahvalnosti Mariji, pape je otputovao u Fatimu i taj metak umetno u Gospinu krunu. Tom je prigodom posvetio cijeli svijet, Marijenom bezgrešnom srcu. I kasnija vidjelica Lucija potvrdali je da je to papa učinio po gospinoj želji. Drage braćo i sestre, drago mi je što nakon već od 35 godina i dalje živim u ovim krajevima među Hrvatima i dobrim hrvatskim svečenicima koji se i dalje trude prenijeti pravu katoličku vjeru svojim vjernicima. Međutim, jako mi je žao što naš hrvatski narod u Bosni i Hercegovini i dalje prolazi kroz teške kušnje, osobito zbog loše ekonomske situacije. Ipak, čvrsto vjerujem da će nam, dragi Bog, po gospinom majčinskom zagovoru pomoći ako budemo vjerni i ustrajni u našoj vjeri i u našoj molitvi. Ako molimo srcem, kako nam preporučuje kraljica mira ovdje u Međugorju, sigurno će naš narod primiti onu potrebnu snagu kako bi konačno izišao iz ove teške situacije i tako opstao, živio dobro i u miru u ovim krajevima u kojima su naši katolički preci stoljećima živjeli. Obraću i sestre, i to je zbilje tako, jer mi katolici, Hrvati u Bosni i Hercegovini, imamo moj vjeru, imamo dragoga Boga, našega gospodina Isusa Krista i imamo gospu, našu i Isusovu majku, koju i danas slavimo kao blaženu djevicu Mariju, kraljicu. Amen.